Ivan Gundulić, suze sina razmetnoga Plač prvi, sagriješenje Grozno suzim gork plač sada, gorko plačem grozne suze Ke razmetni sin njekada, kajans grijeha ljeva tuze Je da i moje grijehe oplaču, suze u suzah, plač u plaču vječnoga oca vječna riječi, ka si umrlu put uzela, da se od smrti svijet izliječi, ka svima bješe život spela. Riječi u ljudskoj kanaravi, pravi čovjek si i Bog pravi. Ti sa neba pošli odi meni duha prisvetoga, ki od Boga oca ishodi i od tebe sina Boga. Da on objavi smoga glasa za naš nauk što ti kaza. Blag Jezuse i ti prosti, čim razmišljam vrh dubina, neishitne tve mudrosti uz istinu kataština, ako s moje slabe svijesti priloži se i namjesti. Za otvrdnutu svijest prignuti na skrušenje od pokore, trebi od svijeta spomenuti himbe i varke sve najgore. I da prostit vlas višnja je vazda spravna tko se kaje. Tako i ljekar sprva odsudi i stečenu ranu otkrije, ni ga smuća, ni ga trudi što nečisti crv izije. Donjet bo je sva odluka, dugo zdravlje skracih muka. O grešniče uzlu tvomu, k vječnomu se dobru uteci, u izgledu viđ ovomu sebe istoga kaj se i reci, veće Božije da je smiljenje nek sve ljudsko sagrješenje. Dan večerom čovjek svrhom u životu svom se hvali, milos višnji dijeli svrhom svijem ki su u njega ufali. Svić se, vjeruj, ufaj, sluša, što skrušena stječe duša. Pod česvinam grm prignuti, gdje u spletnu gaju raste, a o klisurah strme ljuti gledaš visjet divje hraste, ter pod snijegom vrsi bijeli planinam su posjedjeli sinki dio blaga očina, rasu čim se blude tiri, sharan stražnik kod živina, kijeg želudom gora žiri. Na hrek jedan suh se biše, naslonio teško odviše. Tu i čim skončanu životu jedva uzdah ne podiraše, mrući odglada žirnom skotu na jestojci zavidjaše. Nasitit se želeć veće, pićom ka se prascim meće. On dobar svacih mnoštvo na veliku zlu promijeni i bogatstvo u uboštvo i u prikor glas pošteni. Kliče ovako vas u smeći, sebe u sebi ne videći. Ah, ja sam mladac mili, on i mladac primljen svuda, od koga se vik ne odili slas ljuvena i razbluda. Znan, plemenit, bogat, vrijedan, slavljen, dvoren, služen, gledan. Ako ja sam oni isti, sad u sebi jao da gdje, svi ono ruho grimi iz čisti plemenito kime odije. Gdi su obilne gozbe moje i prijatelji i gospoje. Ah ja nje sam ki sam bio, ako u meni nije mene, jao svak me ostavio sred pustoši se i kamene. Pa će gola i kam i oni studeni me svojom goni. Mješte piće slatke uljudne, mješte dvora pozlačena, mješte sluge u noći judne, s kim mi dvorba bi činjena, mješte uresne svim postelje gdje po moje želje, jestojska je jedina, nepoznano gorko travje. Prasci, družba, dvor, planina, kami i tvrdi meko uzglavlje, a raskošna jaoh pernica, suha zemlja crna lica. Čačka moga dvorne sluge obilnim se brašnom hrane, a ja odglada mrem pun tuge sred pustošne ove strane. Želeć kao zvir nu za ludu, naći brašno u želudu. Ah, na li bludnost tvoja dovela me izdavnice, ka pod slikom od pokoja dvorne i blage ljubovnice na službu me tvu zapisa dok li iz mene krv isisa. Ah, nesvjesna, ka ne gledaš ni razloga ni zakona, ah, bezočna, ka spovjedaš za istinu laž smiona, ka sred srca nemaš svoga, srama od ljudi, straha od Boga. U nečistoj, koga želji ne prigrli i ne primi, tvoji su bludni prijatelji vas da bili ljeti i zimi i tuđini i mještani s kim te ugađa trg pogani. Ah, s kijem se nisi stala, tko ti nije bio sred krila, Ko je taj koga njes izdala, koga njesi privarila? Sveđ nekrepka, sveđ razlika, tamna, tašta, huda, prika. Neću mučat zle načine, ki me bit je iskorijepi, varke istine, ki me opsjeni i zaslijepi. Ukopat ću u ove gore, tve sramote me prikore. Bješe zlatan pram vrh čela, za razbludu raspustila, svitlost draga i vesela sjaše iz oči sunca mila, a capćaše posred lica združen tratori ružica. Od koralja usti objavi, a od lira prsi svoje, govoraše nje gizdavi posmijeh daj mi srce tvoje. Veljaše opet daj ga meni pogled slatki i ljuveni. Nje svi čini bijehu drazi, sred razblude i miline, neka želi, tko ju pazi, tko ju želi, neka gine. Bijelom rukom snijeg nadhodi, tihijem stupom tančac vodi. Ah, ma svijesti zapanjena, sve ovo stjenjah i saviše, a ona stara iz korijena priobrazila sliku biše. Čim oblipi i namasti, blijede kože suhort masti a ostriže smrca vlase i crvima uze iz usti, te ih iz groba stavi nase i u rudeže zlatne spusti. Plijen od smrti da je sva dika i vez slatki ljubovnika. Pepeo lica pogrešpana, suha, žuta i pjegava, bi načinit toli znana hitrom silom od naprava, da se crno-bijelo ukaza na obrazu bez obraza a mažući raskrvavi usti oprhle pomodrene na sramotu od naravi da ih koralje za rumene, a ogoli pramaliće da svu zimu skrije u cviće. Pristavljenih vrhu kosi trepte od cvića perivoj, na usti u cvijeće nosi, na prsijeh cvijeće stoji. Cvijeće u rukah, cvijeće svuda i ona u cvijeću zmija huda. Medna je rječca, srce otrovno, oči ognjene, prsi od leda. Ljubit, kaže, mrzi skrovno, vijek ne želi, sveć te gleda. Jedno misli, drugo čini, vara, izdaje, laže i hini. Ja za ovu samo hajem, sama je ona moja draga. Samo njoj se ne pristajem svu noć vrtjet oko praga. Klikujući skladnom pjesni nje ljeposti me ljuvezni. Ona kome vidi i pozna u nju mrežu uveznuta, kaže mi se nemilosna i na moj plam ostinuta. Ja ju gledam bez prestanja, ona od mene oči uklanja. Nje mraz oganj moj razgara, nije gnjiv ljubav moju uznaža. Žeravom me lec satvara, somraze mi sve je draža. Slatki mi su nepokoji, pridočima sveđ mi stoji. Ona bježi, ja ju slidim. Krije se ona, ja joj pišem. Kako za njom gasnem, blidim, venem, sahnem i uzdišem. Ona pismo dere i meče, čekajući stvari veće. Ja opet milost da isprosim, bit s naprava ljepši žudim, svilu oblačim, cvjetak nosim, resim lice, se rudim. Sve džuzdahe, šljem ognjene, nestavlja se ona od mene. Ja razumjet sebi davam i ono što je, da je neću. S novijem gizdam i napravam, gostim dvorim bolju sreću. Šetam, gledam, spjevam milo, no je za ludu svakodilo. Najposlije ruka stupi na mač britki od pjeneza, je da on probije i razlupi tvrde oklopi draga uresa. I dobitnik s njim izbrani, dođem gdima lijepa brani. Promjenjiva i veseli ona tada sliku svoju, kaže Ino da ne želi neg ispunit želju moju. Oči u oči me upira, bljedi, uzdiše i umira. Ja biljege vide ove, ne štedim se i ne kratim, u razlike njoj darove pjene zveći da potratim. Ona u zlatu, primljenomu, mjeri ufanje srcu momu. Za na svrhu dođ žuđenu, ja šljem opet sveće zlata, dragi kamenu prstenu, biser za urez bijela vrata. Na riječi me ona drži, obećava, a ne vrši. Jedan pogled bludno striljen, sladak podsmijeh riječca od meda, željan uzdah, ali usiljen, ki mi proda srce od leda. Izabrani velici, mojih rana bijeh u lici. Zlato leti utoliko toliko i iz mojih bježi ruka, blijedi lice svekoliko, skončavam se i od svijeh muka i od svih šteta život prima za svu platu vjetra i dima. Moj ognjeni uzdah moli da me u trudu već ne hrani, mojim se on trudom boli i obećava i opet brani. Tako hitro ti kaže da si ti kriv što ona laže. U to život udne u noći skončava mi se i odlaga, mećem, sipljem sa svom moći sve što imam i zlata i blaga. Mrtav razbor svijes je slijepa, na zlo srnem kome cijepa. Teru način poplavice, ka sve nosi što zadere, i oreć se niz litice, valja gore polja ždere, obori se i proždrije, ne imanje najposlije. Nu bi šteta mala bila, dobra izvanja izgubiti, da me nije usilila blago lijepo potratiti. Unutrnje me kriposti, bez obzira, bez milosti. Što ne učinih, što ne skrivih, uku zlobu s nje ne upadoh, tlačih zakon nepravživih, tlapih, mamih, grabih, kradoh, vrlija se dijela spravih, sram po plesah Boga ostavih. Bijeh oblič je izgubio i priliku od čovjeka, od mene se svaki dio preobrazi iz grijeha prijeka, pa će u grijehu obraćena osta ma put strašna sjena staše u glavi ponusita vrla oholas u a u čelu stanovita zasječena u nesvije smeni, a na obrazu bljedo i mrazno bezočanstvo bezobrazno. mečahu oči snavidosti zglede otrovne zlobne i krive, a pjenjaše pun gorkosti sve čemere jezik žive, a rigahu usta huda krv smrdeću gnjusna bluda. Uši iđahu pomno i hrlo, osluškujuć hude raspe, jarzovito zjaše grlo, da proždorstvo vječno zaspe. Ruke pohitne skupljene, bijehu, a noge k dobru lijene. Glavu čelo, oči, uši, usta, grlo, ruke i noge, i u tijelu i u duši, opak i pun zlobe mnoge, vas naman se viđah grda, vrh nakazni, vrh svijeh srda. I ako pričuh u ke doba da se o meni zlo govori, nenavido srijeh i zloba sve uzroči ovo i tvori. Ako rođak kime kara, prikleh mu se da se vara. Vrgoh stare prijatelje, a za novu mu družinu uzeh onih siste želje u bludnosti koji ginu. Vodih za mu stražu ovih, gozbe obilne njim gotovih. Bez pristanka s njima šetah, ljubljenijeh oko mira, s njima tražah koga sretah da oči gdje i ja ne upira. I kon toga mnokrat mista bi mi od sumnje sijen maista. Tuli li nazbilj tko ga minu, još da na nju ne pogleda, uzeh sumnju za krivinu zgrizog sebi usne odjeda. Rijeh u kući živ se spraži, bud prijatelj moj najdraži. Što ne stvorih, što ne rekoh, što ne prosuh od asvudi, dok li od nje ono stekoh što ma bludnost već ma žudi, i što ona huda odviše, dala od prije mnozijem više. Ah, prem ziđe na pržini i vrh morske trči pjene, tjera vihar po planini, omekšava tvrde stijene. Malim sudom more prazni, zmiju grije lava blazni. Kaže, ropstvo krije verigu, ište zdravlje u nemoći, kami u cvijeću cvit na snigu, snig na suncu sunce u noći, vjeru i ljubav tko god cijeni, u nekrepkoj naći ženi. Upuštava najposlije mene i k sebi tamno druži i je sa mnom, sa mnom pije, jakno zmije vrat mi okruži. Ljuta, otrovna i veoma, bludna, bezočna i lakoma ona i trbuh moj bog s nebi bjehu, neka bez jezbine i zaliha pića u sebi bludnost moja ne ostine. Tim probirah sa svih strana, piće izvrsne vina izbrana. Udne u noći, ljeti i zimi, s njom ustarah zlobe moje, zavežajem nečistimi u sljepilu svezan stoje. Od nje vratih, kao pas jedan, prstom kazan i odsvud gledan. Ah, dosta se jednom samo plešuć obzir časti odreći i zrcalo ko imamo pred očima vrć za pleći. Neka ne mi, da nu druzi vide ki su naši ruzi. U smrdeću bludu mnogu, rastijah u moji prikori, živuć ko zvijer u brlogu, ku sad pasem u ovoj gori. Gnu soba me stamnih dila bješe svega priklopila. Ah, sram jezik veće veže, da ne kaže u naprijeda bludni oganj ki požeže moje biće sve bez reda. Najposlije dokle izgrnu u pepelu muča crnu. Jer ko dah joj sve me blago i već ona viđe u plati da uboštvo moje nago ne imaše joj česa dati i da mi je kosti ižela, krv ispila meso izjela. Ter da sam se ogolio i bez zdravlja i bez časti i da veće sunca dio ne može me s nje dopasti. Poklipođi duša od zlata vrže i ljubav mrtvu iz vrata. Osta ljubav prikoristi, nu ne poznav još ja toga, na običajni blud nečisti idem k raspu bića moga. Ali ona nemilosna mene uboga tad ne pozna. Tako jak cvit od uresa, ki nije veće kad uvene, s prva očinka opet splesa, pak izmete na dvor mene. Neka u prahu i u kalu, strenu ostavim diku opalu. Da su od zlata polje i gore, da sve rijeke zlatom teku, da je pučina zlatna more, da vas saj svijet zlatan reku, svijem tijem ne bi stoti dio ženske želje napunio. Ljepos, razum, ljubav, vira, sve je pričice i besjeda. Kakav si ona ne razbira, koliko imaš samo gleda. Zlato iz tebe ize tište, zavrć pakte na smetište. Ja u taštu stratih bludu, časi i imanje i ne ostami drugo u trudu negli žalosti kajanje. Kad promislim, ciča jada, tko sam bio, tko sam sada.